Hvaljen Isus i Marija. Draga braćo i sestre u Kristu, kad ja kažem pomoć je naša u imenu Gospodina, vi kažete skoro ste najjači danas. Oni u 9 sati su mi nekako bili najjači. Ako i hoćete nadvladat, ajmo ponovo. Pomoć je naša u imenu Gospodina. E to su čuli Radio Marija. Evo, to je ta propovijed, to je to danas. Amen. Najozbiljnije, da ovo niste odgovorili, morao bi držati propovijed. Jer ako Gospodin danas postavlja pitanje, ali kad sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji, ja povika, pomoć je naša u imenu Gospodnjem. I vi odgovoriste na to. S drugim riječima vi kažete, da, mi vjerujemo, da je samo u njemu pomoć. Što hoćete onako još više od propovjedi? Ma na, imamo vrijeme, imamo pjesama, pomog malo. Idemo malo kroz ova čitanja, riječ Gospodnju, ne samo prošetak, nego da zaista doživimo. Ja bih krenuo ovako. Gospodin stavlja danas naglasak na molitvu i na vjeru. Vidite što danas imamo. Imamo ljudi koji kažu, ja vjerujem. Ja vjerujem. Ali ne moli. Znate kakav je to čovjek? To je isto da imaš ljudsko tijelo bez duše. To ti je čovjek koji kaže da vjeruje, a ne moli. A imamo isto ljudi koji kažu, ja molim, ali ne vjerujem. Kako to sad? Kakva je to osoba? To ti je neko ko riječi upućuje, možemo reći uprazno. Evo, jedan primjer. Ovaj tjedan, ovo naravno da ništa ne zamjerim, ovo je tako bilo prekrasno. Dolazi jedna mlada osoba nakon svete mise, imam 4 svjedoka za ovo. Znači da ne mislite, o, on opet nešto ima, doživio, aleluja. Dolazi mlada osoba, kaže, meni rame iskočilo. Moja reakcija je bila na to, pa hoćeš li da ti vrati rame? Osoba u mene, pa... Ajde, ko skida jak, ajmo. Osoba stoji sa osmijehom, ruke polaže, molim, zazivam ime Gospodnje, pomoć u imenu Gospodina. Evo, svećenik sam, ali sam, mogu vam reći ovdje i priznat, vjerujte mi, ja sam nevjerni Toma, gori od njega. Dolazi mi da stavim ruku na rame, znaš šta sam doživio, evo, doživio. Kad sam stavio ruku na rame, čujem ovo. Ja uskliknu, rame ti Isus vratio. Sad još uvijek ne znam je li to tako, samo sam to doživio. Osoba otvara oči i kaže, Isus mi je rame vratio. Osoba ne može sebi doći, ali govori iza toga ovo. Kaže, moram ti priznat, ali ja stvarno nisam vjerovala da ovo Isus može. Da će se ovo desiti. Evo, to je ovaj primjer. Molimo, ali ne možemo da povjerujemo da će se zaista to što molimo i tražimo desiti. Zato bi sad volio krenuti od prvog čitanja. Ja sam to stavio po točkama. Idemo prvo da skočimo, zato što Isus prvo o molitvi govori. To je to sada. Kaže prvo čitanje, odabiri momčad. Tako piše. Mojsije je dao zapovjed da moraju odabrati momčad. Zašto? Za borbu. Ok, slušajte sad dobro. Ja vama mogu sad ovo nešto povijesno ovako govoriti. Nešto teološki sad obrazati. Ajmo mi prevesti ovo na naše vrijeme. Da doživimo. Muški. Jeste tu? Muškarci. Ne čujem. Vidimo sad. Žene, jeste tu? Uvijek na žene nadladaju, to nije.
Iduće nedelje u 17 sati, muškarci, žene, molim vas, muškarci, u 17 sati Isus stvara novu momčad, novu vojsku, ovdje ispred crkve na trgu. U 17 sati u nedelju molimo mi muški krunicu. Muški, gdje ste? Tako je. Tako je. Onda kaže prvo čitanje, ja ću stati na vrh brda sa štapom Božjim u rukama. Prevest ćemo to na naše vrijeme. Staću gore gdje je napravljeno na, tu, na trgu, gdje se sveta misa mora odraditi. Ja ću stati tu sa štapom. Znate koji štap? Naše vremeno. To je monstranca. Monstranc. Znate šta je monstranc? Ovdje kad imamo klanjanje, držimo koga? Isusa. Aleluja. Isusa, živog Isusa. Dok vi muški budete, ako mognete, klečali ili stajali, molili kruncu, ja ću stajati gore sa štapom, monstrancom, sa Isusom. I dok vi budete molili, Isus će preko vaše molitve, prvo na vas, pa onda na vaše žene, vašu djecu, na vašu rodbinu, prijatelje, posao. I na kraju će biti tako snažno da će se Bosna i Hercegovina zatrest, novi zemljotres. Onda kaže, dok bi Mojsije držao ruke izdignute, uzdignute, Izraelci se nadjačavali. Vidite sad ovo. Dok je Mojsije držao ruke, oni su nadječavali. Evo, drago mi da radio Marija ovo prenosi. Danas, kad bi svećenici, pastiri, onoliko koliko propovjedamo, a vi znate koliko ja propovjedam, kad bi ja toliko držao ruke nad vama, šta bi bilo s vama? Evo, danas riječ Gospodnja govori, ne govorim ja, ne izmišljam ja to. Kaže, nadječavali bi. A živimo u takvom jednom strašnom vremenu. Evo, jutros otvorio sam ovdje. Ja pratim vijesti Nizozemske. Kaže, u 7 sati ujutru, nedjelju, kad se ljudi bude, smoreni, radili 6 dana. Šta je dočekalo ove vijesti? Kaže, jesmo li to mi blizu nuklearnog rata? To je radosna vijest nedelje. I ona kaže, padaju riječi kao totalno uništenje, svjetska katastrofa. Viš, samo kad pročitaš to, ne samo da dobiješ neku blokadu, ne više samo da se ne živi, nego jednostavno tama ulazi u život. Evo, vidite sad ovo. Znači, kad svećenik hoće da blagoslovi vjernika, skoro se mora skrivat kad hoće da polaže ruke. Ona dobiva opomene od biskupa. Šta to? Šta se tu tuda ljudi valjaju? Šta je to? Šta ćemo reći na ovo prvo čitanje? A daj, moj si je spoludio, šta je vam, daj, vjeruj u Boga i sve će biti dobro. Tako je, jel? Bog je dao zapovjed, moj si je držat će štap i ispunit ćeš ruku. I kad je on spustio, on počeo da gube. I onak su ovi skontali, čekaj malo, on mora držati te ruke, došli smo mu pomoć, dvojica, držimo ruke, cijeli dan držao ruke. Pa da ja to danas radim, vi me, ne vi, vi ste ovdje dobri, nego neki, zna se ko. Negdje mi poslali Bogu iza nogu na župi, negdje me stavili. Sve, ajmo prevesti na danas. Gledajte sad ovo. Pročitat ću vam, gledaj ovo. Sinoć šta je se desilo. Kroz polaganje ruku, kroz to što je osoba sa svojom bolešću došla, ne kod kapelana, ne kod župnika, župnik moj, nego kod Isusa. Vidite ovo šta osoba piše. Čujte ovo. Htjela bih početi svoje svjedočanstvo, ljubav počinje sa osmijehom.
Bila sam bolesna i boležljiva za svoje godine. Vratna kralježnica mi je stradala u saobraćajnoj nezgodi. Nakon par godina počela mi zadavati jake glavobolje, bolove u leđima. Glavobolja je bila prisutna svakodnevno. Vrat nisam mogla pomjeriti, skoro pa niti lijevo, a niti desno. U lijevoj ruci trnjenje, a prsti bez ikakvog osjeta. Visok tlak, fizikalne terapije bez uspjeha. Dnevno sam pila po 3-4 tablete za bolove, plusa tlak, teškog rastrojenog i psihičkog stanja, nervoze, koja je skoro stalno bila prisutna, tjeskobe, bez osmijeha. Sve dok kada nisam otišla na molitvu ozdravljenja, polaganjem ruku svećenika i mojom jakom vjerom u dragog Isusa, ja sam već u tom trenutku ozdravila. Osjećaj topline, ljepote, smirenosti me je totalno obuzeo. Okretala sam glavu u lijevo, u desno, bez boli, osjećaj u prstima, ruci mi se vratio, bez glavobolje. Hvala ti, Gospodine Isuse, za moje ozdravljenje. Život bez boli, bez tableta. Kada ti križ postane pretežak, položi svoj život u Isusove ruke i ozdravit ćeš. Tako ću ja završiti ovu svoju priču. Zdrava, hvala Isusu i sa osmijehom. A i osmijesima Isusa i drugih uključujem u moj doživljaj i moju priču. Hvala i slava dragom Isusu, volim te Isuse. Šta je, što šutite? Što šutite na ovo? Pa gdje je amen, aleluja! Draga braćo i sestre, smo mi svjesni šta se dešava u našem vremenu. Isus ozdravlja kroz vjeru u kojoj se nalazi molitva. Pozvat ću je da dođe, sam da dođe, rekne, to sam ja. Onda kaže prvo čitanje, dok mu Aron i Hur, jedan s jedne, a drugi s druge strane, držali ruke, tako da mu, da bi izdržao. Vidite ovo šta se dešava u ovom tjednu. U ovom tjednu, u ovoj župi, mladi se probudili, Duh Sveti ih je zahvatio. Oni mnogi mladi koji su dosta, koji ste viđali tamo, napijali se. Možda neki čak i drogu trošili. Oni su ovaj tjedan, kad sam ih pozvao, ako želite, ajte sa mnom, treba mi pomoć. Jedna gospođa je umirala, sestra u Kristu, u starih godinama i bolest. Oni su krenuli za mnom, ja nisam ni znao koliko ih je bilo, kad sam se okrenuo, preko 30 mladih ide za mnom do kuće tamo. I ispod kuće prolaze s gitarom i slave Isusa, gdje osoba treba da izdahne. Kad su djeca izašla na balkon, hvataju se za glavu i plaću od radosti. Zašto ovo govorim? Isus podiže mlade u ovom vremenu da budu, evo, jedna ruka svećenika, da drže. Vi muškarci ćete biti druga ruka. A vi žene, ne bojte se. Vi ste već, vi ste već srce svećenika zahvatili da ljubi Isusa. Jer vi žene ovdje svaki dan molite prije svete mise. Tako ćemo izdržati. Tako će se Isus proslaviti. I onda kažem, kroz ovu molitvu, današnja čitanja, od molitve trebamo doći, evo, vjera. Bolje rečeno, ako dođemo do snažne vjere, doće i do snažne molitve. Ako budemo se razvijali u vjeri, vidjet ćete, ma neće ti niko trebati reći da se trebaš moliti, nego ćeš sve sa strane staviti da se moliš. I danas drugo čitanje govori nam
kako se razvijati u vjeri, što je potrebno. I Pavao kaže ovo: ostani u onome u čemu si poučen i čemu si vjeru dao. Ostani. Ostani u onome čemu si poučen, čemu si svoju vjeru dao. A što je to? Pavao kaže, to je Sveto pismo. To je riječ Gospodnja. Riječ Gospodnja koja nam želi dati da se popravimo, da nas odgaja u pravednosti, da nas poučava, uvjerava. Kroz riječ Gospodnju naša vjera će se razvijati, biti jako snažna, braćo i sestre. I onda ćemo doći do ovoga što psalmista danas govori. To jest, pomoć je moja od Gospodina. Kaže psalmista, tvojoj nozi on posrnuti ne da. Gospodin je čuvar tvoj. I čak u nepravednom svijetu. I da dođe, imali smo prvi i drugi svjetski rat, i da dođe treći koji će možda biti najgori. Pa vidi što ti Gospodin govori danas, kaže, kažem vam, kažem vam. Ustat će žurno na njihovu obranu. Pa od sad ja trebam ovako da živim i kad sam ustao i kad spavam, ovako. Sad vi na radio Mariju kontaju kako? Ma sa osmijehom. Kad uđeš ovako, evo malo prije, ja malo na stolci zaspo, ušla časna, ja spavu, ne znam je li me ovako vidla. Čega se trebam bojati? Ako znam da će kroz vjeru i molitvu Gospodin žurno stati u moju obranu. I zato vam završajem ovu propovijed sa riječima psalmiste. Čuvao te Gospodin od zla svakoga, čuvao dušu tvoju. Čuvao Gospodin tvoj izlazak i povratak od sada do vijeka. Amen, aleluja.